Dragi prijatelji, veseli me danas da sam obratite ovdje sa ove govornice. Ponosan, kao vjerujem svi koji ste danas ovdje. Bez obzira onda kada došli, vi prijatelji iz Republike Hrvatske, pa dragi Ivane, dragi Marko, pa Nevenko, vi na Sabor Republike Hrvatske, vi kao gosti, kao gradovi prijatelji i ti Ivane iz naših Vinkovaca, jednako tako, tu nam je Joža i naš Mato gradonačelnik Žepča, svi naši branitelji, gospodarstvenici i svi ljudi koji su dali sebe i ugradili sebe da mi danas možemo biti ponosni na riječ koju smo čuli od našeg predsjednika gradskog vijeća, našeg gradonačelnika, sve ono što smo mogli počitati u pisanom dokumentu, ono što se dešavalo u Širokom Brijegu zadnjih godinu dana, kao i u kratkom video zapisu. Svi ste na određen način ugradili sebe u to. Ja sam s te strane uvjeren da slika koju danas imate na neki način može nam biti svima na ponos. I vama koji jeste dio grada Širokog Brijega, koji živite ovdje, ali koji je danas naš gospodina, mlada velike gospe, okupio pa se ponovno okupljamo ovdje, kao i prijatelji koji svi općina i gradova iz Bosne i Hercegovine ste zajedno danas sa mnom. Oče gvardijane, dragi fra Ivane, vi ste malo prikazali u svojim riječima, u jednoj finoj poslanici svima nama, mi možemo biti ponosni da u istinu gradimo ono što jesmo, kao biološka bića, kao društvena bića i naravno kao posebno duhovna bića. Ta veza nas osnažuje kroz vrijeme i daje nam pravo da razmišljamo o našoj budućnosti. Zbog toga sam ja sretan da u kratkom obraćanju ovim čestitkama mogu pozvati sve naše nositelje vlasti sa viših razina, kako u Bosni i Hercegovini, u županije, pa dragi Predrag, ti si nedavno preuzeo dužnost i predsjednika vlade zajedno sa vladom. Ja ti od srca čestitam na ono što promišljaš, što do sad radiš svi zajedno, ali sam siguran da sa razine federacije, sa našim ministrima ovdje, jednako tako sa razine vijeća ministara, ali i iz Republike Hrvatske, možemo sebe ugraditi u sve projekte grada Širokog Brijega, ali naravno i ove naše županije. Ono što danas imamo na slici za sebe, ja sam uvjeren da će se vidno promijeniti u narednih 6 do 7 godina. Naša strategija koju imamo, strategija 2030, koju smo kroz glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora i Hrvatski narodni sabor usvojili, daje nam za pravo da i danas ovdje pozdravljajući sve kolege iz drugih političkih stranaka koji čine glavno vijeće, predsjednika glavnog vijeća, gospodina Ljubića, da zajedno promišljamo i ja sam uvjeren da ova slika koju vidite iza nas bit će potpuno drugačija. Vizualno, infrastrukturno, kako prometni, energetski i ono sve što prati tu infrastrukturu već u tih narednih 7 godina. Ključno je pitanje kako osigurati da taj razvoj koji radimo uravnotežimo sa našim okruženjem, da bi uistinu bilo ono i biološko, i društveno, ali i duhovno, kao jedna cjelina i bez toga neće biti pravo malo sa onome što radimo. Tako da ogromne investicije koje dolaze u Hercegovinu, ne samo Hercegovinu, u narodnom periodu, daje nam za pravo da mi promišljamo kako je treba izgledati taj razvoj i kad je u pitanju ta infrastruktura kroz ovaj dio naše grada Širokog Brijega, ali i čitave naše Hercegovine. S te strane, uvjeren sam da ćemo politički ambijent izgraditi, da to možemo raditi u miru i da pregodimo sve procese u Bosni i Hercegovini, da ćemo kod proces evropske integracije također izgraditi pravnu nužnu sigurnost i infrastrukturu, da se lokalna zajednica, naše županije mogu razvijati punim plućima bez bilo kakvih ograničenja i opterećenja sa više razina vlasti. Ustavni ambijent treba do kraja iskoristiti i ja sam uvjeren da ćemo to znati uraditi kao smo to radili do sada. Evo, ako ćemo u tom duhu graditi naše zajedništvo, da sam siguran da ćemo potpuno uspjeti da Širokom Brijegu i dalje dajemo jedno posebno mjesto. On je do sad povijesno nešto posebno bio u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i našem okruženju kad su u pitanju Hrvati. A sa ovim što izgrađujemo, ja sam uvjeren da on može biti nositelj razvoja. Vidjeli ste malo prije 1000 gospodarskih subjekata, nekih 500 iz obrta, još skoro 500 malih, srednjih i velikih poslovnih sustava, jamče da mi možemo razvijati našu demografsku strategiju po mjeri kako smo to postavili, da naše ljudi se osjećaju ugodno u Širokom Brijegu, da ovdje planiraju svoju budućnost, sebi i svoje djece. E, ako će to biti tako, na kraju od srca vas potičem da nastavite raditi, a siguran sam da se svi razne vlasti iz Republike Hrvatske će imati potpunu potporu. U to ime i u ime Hrvatskog narodnog sabora, od srca još želim svim žiteljima Širokog Brijega čestitati dan grada Širokog Brijega, a jednako tako i na dolazeći blagdana Velike Gospe, neka nas ohrabri u našim nastojenjima da radimo za dobro svakog žitelja Širokog Brijega. Svako vam dobro i živjeli.